Bog Sandra, evo nas. još Bog još trani. jedan podcast. U zoru, tako zvani. <laughs> Iako je blizu već podne. <laughs> da, nije se razdanilo još tu kod mene u Švedsku, ali evo nas snimamo, moramo, eh, rekli smo, epizoda tjednom, pa evo držimo se toga naravno uz naše, ne. uz naše webinare. Tako da evo, nastavljamo u istom ritmu. Eh, zadnji put smo pričali nešto obračunu plaća. Eh, sad ćemo pričati eh, najviše o neoporezivim primicima, znači tema koja se direktno veže na tu prošlo. malo ćemo spomenuti i nekakve porezne promjene u idućoj godini, u 2025, ali za neko nas možda gledaju daleko u budućnosti, evo, da, da znaju na koju godinu mislimo. Tako da, evo, baš smo se pripremali za ovu ovaj epizodu, prije toga smo pričali kako nekako suku svega da su, da su ti neoporezivi primici na kraju dana dobra volja poslodavca, znači te neoporezive primitke eh, možemo imati ali, ali eh, i ne znači nisu, eh, nisu nikakva obaveza za strane poslodavca ali znamo iz eh, nekakvog iskustva da poslodavci dosta često koriste možda te neoporezive primitke da si umanje eh, doprinose i, i poreze i tako dalje jel znači da se maksimalno radnicima isplaćuju eh, ajmo reći iznosi kroz, kroz taj način jel? koji je porezno ovaj povoljni za samoga poslodavca, e, tako da evo spomenut ćemo nekakve iznose, znači svi ti iznosi koji ćemo spomenuti, oni su na godišnjoj razini, e, tako da poslodavci često to e, nekako imaju običaj da, da isplaću u godišnje, ali možda pred kraj godine kad sam da vide nekako i rezultati kompanije i tako dalje, ali mogu se isplaćivati i periodično, znači na, na mjesečnoj razini. Pa evo, možda da, ti spomeneš što je zapravo sve tu ulazi, dakle koje možemo imati sve neoporezive primitke. Pa, ta lista neoporezivih primitaka je prilično duga i ja bi ono preporučila ljudima da bace oko na stranice porezne uprave za najažurnije stanje, jer će sad nastupiti te promjene, kao što si rekao, pa će vrlo skoro ovo što pričamo biti tamo promijenjeno ili će možda čak i biti u nekoj drugoj formi jer još ne znamo konačne, konačne cifre, odnosno nisu potvrđene, ali najvjerojatnije idemo u ovom smjeru koji ćemo danas pričati. Znači nekako kad smo gledali one neke najznačajnije cifre koliko kompanije mogu isplatiti svojim radnicima, pri tome ovo što, što si rekao i što smo rekli zadnji put, ne, nikako ne, nećemo pričati onima koje to zloupotrebljavaju na način da, da ljudima jel, umjesto nekakve primjerene neto plaće to zamijene s ovim neoporezivim primicima i na taj način sebi, ajmo reći, ove benefite prisvajaju. Ideja je da se ovo dodatno na nagradi za kroz godinu. Jel? Tako da najčešći oblik nagrađivanja su božičnice, odnosno regresi, koji su do nekih 700 eura godišnje se mogu isplatiti, znači kumulativno ne može se više od toga isplatiti neoprezivo i firme to obično isplaćuju u tako u dva navrata, jedno možda kao regres ljetovanje, a drugi dio negdje evo, u doba Božića kao dio Božićne nagrade. Znači koliko, ako isplate i više od 700 eura, na tu razliku će morati platiti porez kao da se radi praktično o plaći. Jel? Uh, uh, imamo isto tako dosta često u zadnje vrijeme, što je jako lijepo i taj, ta mogućnost da se radnike nagrađuje kao za doprinose u radu, recimo to kao nekakav bonus. On je trenutno određen na 1120 eura i naznake su jel, da će se sa prvim prvim promijeniti to na 1200 eura. I kad uzmemo te dvije nagrade plus što još se mogu firme isplatiti, znači, troškove prehrane za poslenicima na godišnjoj razini oko 1200 eura, kad to sve zbrojimo, to je neki 3000 otprilike eura što bi firme mogle u, znači, kao dodatak na nekakvu redovnu plaću ljudima isplatiti, što bi ja rekla prilično jedna solidna, solidna cifra, odnosno bazen mogućnosti za kompanije da, da, dodatno nagrade svoje zaposlene. Ako ljudi još imaju i recimo dijete do 15 godina, tu mogu dobiti i nagradu, to jest poklon za dijete do 140 eura mjesečno, znači to dodamo na tih 3000 i eventualno još nekakav dar u naravi, do na neki 133 eura. Znači tu smo negdje već onda možda na neki tri i 300 do 3500 eura što, što se može isplatiti u, u nekakvoj situaciji. Tako da rekla bi dosta firme koje ono imaju nekakav višak u, u poslovnim rezultatima, krajem godine, kao što si rekao, sagledaju kakvi su rezultati i onda odluče e, potencijalno nagraditi svoje zaposlene i ja bih rekla svima to dobro dođe, pogotovo u ove dane, kad se povećano troši. Tako je, da. E, mislim da si e, slučajno bila rekla mjesečno kod dara za dijete, ali godišnje, znači godišnje su sve te ovaj, e, svi ti iznosi. Bilo bi super da možemo dobiti ovaj, ja. 133 eura svaki mjesec. Svi, ali evo, jutro ne, barom, je pa. Da, da, za djecu 140 eura svaki mjesec da dobijemo, ovaj, bilo, bi, bilo e. bi super, ali da, znači sve godišnje, rekli smo otprilike to nekakvi 3000 eura, odnosno ako glavno na mjesečnoj bazi oko 250 eura, tako da nije to baš ni, ni zanemarivo i to onako na prvu možda izgleda kao vin win, -win jel? znači ni poslodavac možda neće platiti toliko doprinosa i poreza jel? odnosno odnosu nam je to dao na, na bruto plaću mi ćemo dobiti sav taj iznos ali opet neka su tu i, i negativne strane znači tih neoporezivih primitaka po meni broj jedan je da zapravo ti primjenici ne ulaze u obračun za mirovinu. Znači koliko god taj mirovinski sustav je bio neodrživ, imao problema, o tome smo pričali sto puta, između ostalog, evo, baš i na posljednjem webinaru s Andrejem Grubišićem, dosta smo pričali o toj temi, znači 15% bruto plaće do prvi stup za sadašnje umirovljenike, on je to nazvao ponzijom schemom, dakle mi to sad ovaj, <laughs> uplaćujemo ako smo zaposleni u Hrvatskoj, a onda se nadamo da će neko to isto radi za nas jednog dana kad smo mi u mirovini, dok samo 5% ide u taj drugi stup, znači pogotovo ta, ta druga komponenta, dakle uplate u drugi stup, bit će ipak nešto niže, znači ako smo dobili neoporezivi primitak u odnosu na alternativu da smo dobili to na bruto plaću. Tako da, evo, neće nam to osigurati sigurno je samo po sebi nekakvu dostojnu mirovinu, ali naravno treba, treba uzeti to u obzir. Tako da, evo, postoji prednosti i nedostaci tih neoporezivih primitaka. Ne. Dobro, kad bi se taj iznos primitka, opet kao što mi zagovaramo, pametno uložio, jel, onda to bi vjerojatno pobjedilo ovo što ti kažeš da, je, da eventualno neće biti do, uplaćeno u mirovinske štednju, jer i puno veći udio ide za nekog drugog tamo nego za nas. Tako da ono, ako je neko i dobio i 3000 eura i pametno ih uloži, sigurno će biti u boljoj poziciji nego da je to išlo kroz nekakav ovaj obračun plaće. To, to mislim da je jasno sigurno samo ovaj, znamo koliko mali postotak Hrvata uopće ovaj, investira, koliko još manje investira recimo na, na financijskim tržištima. Evo nadam se da naša publika ipak e, male pismenija i aktivnija po tom pitanju. Tako da evo oni koji nas slušaju vjerujemo da, da će bolje iskoristiti ih, nadamo se 3000 eura godišnje e, da se da osigura malo bolju e, budućnost Evo, znači, neoporeznim primicima toliko, znači, rekli smo već neke od tih iznosa će se mijenjati, spomenula si tu godišnju nagradu, ali će naraz na 1200 eura, to je jednako dosta, dosta dinamično, često se mijenja iz godine u godinu, tako da naj, možda najbolje otići direktno na stranice porezne uprave, možda da stavimo isto i link u opis videa, tako da tamo možete vidjeti točno koliko iznose ti iznosi, tako da ovo nije zgore ga se informirati, ali i o ovoj temi. Da, i evo neke da podsjetnik na ono što smo i zadnji put pričali, da se taj osobni odbitak mijenja sa 560 na 600 eura, mjesečno ovaj put što znači da još ako znači imate i djecu i uzdržavane članove onda se i taj koeficijent množi i povećavaju se ti odbici za znači uzdržavane članove što umanjuje poreznu osnovicu tako da ćete i tu osjetiti nekakvu razliku možda ne preveliku ali ipak bolje, bolje nekakvu uh, bolji nekakav neto na kraju i tu smo također rekli da još čekamo da će jedinice lokalne samouprave odrediti nekakve nove stope oporezivanja nešto niže. Tamo gdje su preko određenih granica. Znači država će limitirati najviše stope, pa će morati neke jedinice lokalne samouprave malo smanjiti i stope poreza na dohodak, pa će se i tu koji euro uštedjeti. Tako da od prvog prvog bi mogli i samo iz tih promjena osjetiti nekakvo poboljšanje na netu. A osim onih osim tih promjena bilo je dosta i u medijima komentara, povećava se i minimalna plaća na nekakvih 970 eura bruto. Tu postoje naravno protivnici i oni koji to pozdravljaju, jel, u kao i kod svake promjene, rekla bih da ovi koji su protivnici nisu protivnici zato što ne bi dali tim ljudima nešto veću plaću, nego jednostavno to je teret na poslodavce značajan ako ima takav, takvu neku masu zaposlenika sa, sa nižim plaćama, što za tog poslodavca značajno povećava troškove na godišnjoj osnovi. Ali, i onda je pitanje da li će možda doći do toga da mora razmišljati o redukciji zaposlenih, što evo, može imati totalno kontraefekt ovakva neka mjera koju država odredi, ja bih rekla, ono, prst palac metodom. Tako da, dok taj novac nije zarađen, on se teško može distribuirati, a evo ja radim u privatnom sektoru i stvarno me nervira često ovakve nekakve odluke koje, koje jednostavno ne gledaju... Odakle će se ti iznosi financirati, znači financirat će se iz nekakve ukupne mase koju ćemo, koju ćemo, koju ćemo svi mi nekamo uplaćivati, ili iz naših zarada. Isto tako, evo ukidaju se i doprinosi. To sam i zadnji put komentirala, doprinosi, znači olakšice za zdravstvene doprinose za mlade do 30 godina, što će isto tako možda kod nekih poslodavaca dovesti do toga da malo porazmisle jel, o zapošljavanju mladih, jer je to prilično značajan impakt, to je, govorimo o nekih 16,5% na na bruto plaću za svakog zaposlenog takvog što može isto opet imati utjecaj na način da kaže poslodavac, evo sad možda imam određeni broj zaposlenih ovo više ne mogu financirati i smanjit ću broj tako da dosta kažem ta, te promjene koliko god one za, za pojedince bile Dobre ne znači da su ukupno dobre za, hmm. za, za, za kompaniju možda u, u kojoj radimo i da to treba uvijek gledati s obje strane. Tako je da. Ovaj nismo ovako nekako ako mogu između redaka pročitati, niti ni ja neki veliki ljubitelji prevelike regulacije, odnosno određivanja nekih stvari od strane države, ovaj, najčešće tržište najbolje samo sebe izregulira na ja trenutno živim ovaj, u Švedskoj tako da tu ne postoji uopće minimalna plaća znači tehnički jel, može biti e, mizerna ali opet tržište to samo izregulira da to ipak bude znatno više od recimo ovih 970 eura bruto koje će sad biti e, u Republici Hrvatskoj e, tako da isto tako e, možda to nije popularno reći ali e, trenutno je ova ekonomska situacija u Hrvatskoj je dosta dobra znači trenutno radnici imaju e, puno e, širi izbor, veći izbor nego što su imali prije samo nekoliko godina, da ne spominjemo, onim godinama nakon krize 2.8. što se tiče zaposlenja, pa imaju nekako jaču i pregovaračku moć i tako dalje nego što su imali prije. Ipak evo vidimo da, da se kreće s nekakvim poreznim rasterećenjima, koliko god možda ne bila značajna, ali opet barem veseli vidjeti te neke korake u tom smjeru. Spomenula si, znači, osim tog ukidanja doprinosa za mlade, ima još jedna nova promjena koja se odnosi na ove gastarbajtere poput mene, a to je da svi koji se vrate u Republiku Hrvatsku će biti oslobođeni poreza na dohodak idućih pet godina nakon povratka, ako su boravili u inozemstvu najmanje dvije godine. Tako da, evo, to isto možda jedan zanimljiv isto, zanimljiva promjena. Iako je baš neki dan sam čitao, mislim da je Branimir Perković, naš idući gost na, na webinaru, je napisao članak silom prilika, kaže kako je nezaposlenost u Švedskoj je dosta viša nego u Hrvatskoj. <laughs> tako da, evo, siromašni šveđani se vraćaju, se vraćaju u Hrvatsku <laughs> trbuhom za kruhom. Tako da, evo, možda budem ja jedan od njih, ova, ako ne u bližoj budućnosti, nadam se, u nekoj srednjoj, srednjoj ili dalje Evo, imaš zagarantiran minimalac od 970 eura bruto, tako da ne brini ništa. To da ti je oh. taman, evo. Da. <laughs> taman još... za božićni, ovaj, ako ništa drugo poklone. Da, i 5% ide u drugi stup, znači mirovina mi je osigurana, ne moram, Miran. se, ovaj... <laughs> ne, ne, ne moram se puno misliti, ovaj, to je skoro 50 eura u drugi stup, još kako, kako se to investira, to će biti ovaj, Eldorado će to biti u mirovini, znači nećemo znati gdje ćemo s parama. E, šalu na stranu, e, ove neke mjere su el, pozitivne, sad e, jesu li dovoljne, a što se tiče mirovine, to smo već rekli više puta, vjerojatno ne, znači trebamo e, se samostalno odvajati, investirati, ali o tome smo već pričali i pričat ćemo u budućnosti, tako da o, više o tome e, u nekim drugim e, epizodama. Um, ja bi evo samo još ako mogu kad već na ovaj imamo rent uh, mislim da je važno reći da o mi smo mi, ja osobno naravno nisam protiv ovih uh, povećanja. I, i ali isto tako gledam evo kako su povećana plaće nekakvom javnom sektoru značajno, u značajno već, većim stopama nego u privatnom to će sigurno kreirati neke probleme u budućnosti i drugo država nikako ne gleda smanjivati na svojoj strani troškove već evo nameće dodatne možda nekakve troškove sektoru privatnom koji, koji treba generirati zarade da bi se ovo sve isfinanciralo a svi znamo da je da je sigurno sigurno puno prostora e, na tome da država štedi ili da može uštedjeti jer ono, kogod je pokucao vrata na nekim, u nekim službama zna da tamo postoji jako puno ljudi koji, koji možda tamo ne bi trebali biti, koji bi trebali biti na nekom tržištu rada, i onda ono okušati se jel, svoju konkurentnost na tržištu rada. I onda ne treba propisivati ovakve, nekakve minimalne plaće, jer kao što si sam rekao, tržište to treba regulirati i dobro nagraditi oni koji dobro rade, a ne nagraditi oni koji loše rade. Jel. I to je onako po meni najbolji, najbolji test i to bi motiviralo vjerojatno velik broj ljudi da ono nema tu više ono pasive nego jednostavno ono, uloži malo u sebe uloži u nekako svoje znanje osposobi se za neki posao čak i drugi od onoga kojeg danas radiš da bi mogao konkurirati a ne ono masa ljudi kod nas znači sam često gleda onu u državu kao nekako spasonosno rješenje i zato sam ja konkretno protiv ovoga da, hoćeš reći, treba nam ovaj, eh, hrvatski Trump, odnosno Elon Musk, da, da uvede <laughs> red. Evo on sad najavljuje znači, uštede dva bilijuna dolara eh, na, na javnom sektoru. Vidit ćemo kako će, to izgledati, hoće li platiti javne usluge, ali da, mi sad se možemo složiti. Manje više svi da u Hrvatskoj prostora za to ima, ali dobro, to je sad politika da ne ulazimo još i, i u te teme. Ali, evo, eh, možda zadnje ono što smo htjeli iskomentirati, a znači za samo kako će izgledati te nekakve promjene. Znači, možda nekako i najveća promjena će biti za limit za ulazak u sustav PDV-a za obrtnike koji će se podignuti na 60.000 eura godišnje i to bi trebalo onda vrijediti znači za ovu godinu 2024. Pa evo Sandra, budući da si ti između ostalog i samo evo tebi će tebi ću prepustiti palicu. Pa dobro, naravno da me ovaj dio raduje, evo to je vijest od jučer, govorilo se o nekih 50.000 eura limita, do sad je vrijedio limit od 40.000 koji je ono vrijedio nekoliko godina unazad i nije se korigirao za inflaciju, a koliko znamo ako je inflacija nekih 30% minimalno bila, znači da je taj iznos trebao već davno prijeći 50 i nešto tisuća eura, jer jednostavno su svi poduzetnici morali podići cijene da bi uopće zadržali na neki način razinu određenog zarađivanja i mogli platiti svoje obaveze. Znači, a ste, s druge strane su morali ući u PDV što je nekima značajno poskupilo konkretno usluge jel, ili što god da rade, znači za 25% što nikome nije odgovaralo. Tako da taj limit koji je, rekla bih, bio prilično nizak, trebao je biti dignut na 50 tisuća, ali očito je, evo, računica pokazala da mora biti veći od toga i novi prijedlog je 60, što mislim da evo, oslobađa dosta, dosta poduzetnika na način da ono bolje, lakše dišu, jel, manje će davati doprinosa i poreza jer je ta odnosno poreza pardon zato što je ta osnovica niža i to će na neki način ja bih rekla i nadam se motivirati veći broj ljudi da krene u poduzetništvo jer poduzetništvo generira radna mjesta i mislim da je to pravi put i tako da evo možda će to stvarno biti jedan dobar uh, sad vjetar u leđa a kažem ja, a postojećim poduzetnicima pročitala sam negdje da ih je nekih 15.000 koji će sada moći izaći iz sustava pedevea jel vratiti se u, u ovaj sustav uh, kojem neće morati obračunavati pedeve na, uh, na svoj rad uh, će im značajno pojeftini poslovanje i učiniti ih konkurentnijim, jel? to je, to je ono suština priče. Tako da taj dio definitivno pozdravljam, iako evo, mislim da je mjera malo i, zakašnjela, ali ono bolje ikad nego nikad. Da, ne, definitivno ovaj, slažem se jedna ovaj, dosta e, korisna mjera i taj limit je značajno podinu, rekla se očekivala sam možda 50.000 tisuća na 60. E, imamo još nekakve e, druge promjene, znači minimalna direktorska bruto plaća će se podignuti sa 1014 eura na 1168,70, ako se ne varam, evo u cent, da. tako nekakvi desetak posto, dakle, to je možda zanimljivo s onima koji imaju svoje kompanije, dakle, DO i tako dalje, tako da evo, znači, kažemo, to su možda nekako, ako najkraćim crtama rekli smo možda, se fokusirati na ove teme za samozaposlene u nekom budućih podcasta, pa ćemo to malo detaljnije obraditi, ali evo kako nam još pišete u komentarima šta vas zanima na temu znači primanja, oporezivanja samozaposlenja i tako dalje pa ćemo se truditi to pokriti u narednim podcastima Tako je, ima još ta jedna tema a to je raspodjela poreznih osobnih odbitaka za, za djecu E, tako da s te strane bi ja rekla djecu i uzdržavam članove tako da bi ja rekla da imam možda tu materijala za još jednu epizodu e, čisto da pojasnimo to će biti aktualno e, početkom sljedeće godine jel kada budu obračuni plaća gotovi i onda će si roditelji moći eventualno optimirati optimirati i možda dobiti nekakav povrat poreza, preplaćenog poreza, pa mislim da je to dosta korisno vidjeti, jer evo iz prethodnih godina je iskustvo kaže par stotina eura nikom neće škoditi za, ako, ako se to malo pogleda i, i, preraspodijeli u slučaju da imate djecu ili uzdržavane članove. Tako da je recimo taj dio isto mislim da možemo pokriti, ali naravno slobodno predložiti ako ima još nešto što nismo, što, o čem nismo razgovarali. Tako je, mislim i ti ja smo ovaj, proponenti da porez treba platiti onoliko koliko je ovaj, po slovu zakona i to bez daljnjega, ali po mogućnosti ni centa više, znači zašto ne optimizirati ovaj, taj dio, jel ovaj, naravno sve, sve u okviru zakona, tako da evo, ovaj, to je jedna tema, što si rekla, dosta ljudi može uštediti nekakve iznose jel, ovaj, od desetaka do stotina eura, neko i više ovaj, na, na godišnjoj razini, jednostavno pre raspodjelom djece na, na poreznoj kartici, tako da, evo, mislim da će, da će to biti dosta, dosta zanimljivih materijala da dobro evo nama je isto suhoparna tema kao i vjerojatno i vama ali je ono životna treba to ipak vodit računa pa malo možda i zakucat na vrata poslodavca pitati mu može li se jel jer objektivno se može ako postoje dobri poslovni rezultati svakako tako da evo možda neki prijedlog svima koji slušaju da se malo aktiviraju po tom pitanju i da si na neki način ono u pregovaračkom smislu pomognu. Jer to je dosta dobar argument. Ono, firma je sretna jer je zaradila nešto, zaposlenik dobije isto tako dio tog kolača, država se odrekla svog dijela, tako zašto, ne, to, ne, zašto to ne iskoristiti ako je moguće. Mm. Tako, uvijek je bilo onaj ko ne pita ni ne dobije, tako da evo ništa ne košta priča za poslodavcem i ovaj, probati nešto, nešto iskamčiti možda na, na račun ovih neoporezivih primitaka. Mm. I reci da smo mi to rekli u svakom da, da, da. slučaju, ali, nas ne, ali da nas ne bi proganjali ovi koji to sluša s druge strane. Da, postali su me tetka i škrti, onda, onda će da. reći, da nema problema onda. Ka, ka do... Onda sigurno dobivate. E, dobro, evo ja mislim da smo dali si truda, evo kažemo u ranu jutro ako smo nešto i fulali provjerite na stranicama porezne, bit će to vrlo skoro ažurirano. I tamo malo pročitajte si, ima tu dosta još primitaka koje nismo spomenuli, pa ćete vam to možda biti interesantno ovisno o vašoj životnoj situaciji, ali generalno je dobro imati informaciju i ono, znati gdje to potražiti kad vam treba. Tako evo, mislim da je to dosta za, za danas, pa eto snimit ćemo što neke srodne teme koje smo spomenuli i onda. Čemo se možda malo više fokusirati na investiranje, to je nekako dugoročni plan, između toga imamo sad i blagdane, tako da možda će nas biti malo manje nego inače, ali brzo nastavljamo u istom ritmu. Tako je, do ništa, toliko od nas, hvala na slušanju i gledanju i vidimo se u sljedećoj epizodi podcasta. Pozdrav!